Na sredini smo korizmene kampanje inicijative 40 dana za život koja se odvija u našem gradu i naša zajednica je isto tako uključena u tu inicijativu i danas sam čuo podatak da je jedno dijete spašeno u toj inicijativi. Dakle, u pitanju je borba za život. Susrećemo tu dva problema. Jedan je plodnost, a drugi je neplodnost. I onda se zapravo pitamo, jesu li plodni oni koji su plodni ili su plodni oni koji su neplodni? Toliko smo zapravo zbunjeni da više ne znamo razlikovati što je to plodnost, a što je neplodnost. Evanđelje danas nam nešto razotkriva o tome, da pokušamo vidjeti gdje se ja tu nalazim. Što to znači biti plodan iz perspektive onoga koji nam je dao život, a što to znači biti neplodan? Znamo da je u knjizi o Samuelu onaj poznati hvalospjev Anim, kaže ona ovako: nemoćni se snagom opasuju, nekoć siti sad se za kruh muče, nekoć gladni ne gladuju više. Nerotkinja rađa 7 puta, majka brojne djece svježinu izgubi. Kaže Luka u evanđelju koje smo jučer slušali ovako: u taj čas dođoše neki te javiše Isusu što se dogodilo s Galilejcima koji ih je krv Pilat pomiješao s krvlju njihovih žrtava. Isus im odgovori: mislite li da ti Galilejci, jer tako postradaše, bijahu grešniji od drugih Galilejaca? Ili onih 18 na koje se srušila kula u Siloamu i ubila ih, zar mislite da su oni bili veći dužnici od svih Jeruzalemaca? Nipošto, kažem vam, nego ako se ne obratite, svi ćete tako propasti. Na to im pripovjedi ovu prispodobu. Imao netko smokvu zasađenu u svom vinogradu. Dođe tražeć ploda na njoj i ne nađe, pa reče vinogradaru: evo već 3 godine dolazim i tražim ploda na ovoj smokvi i ne nalazim. Posjeci je. Zašto da iscrpljuje zemlju? A on mu odgovori: gospodaru, ostavi je još ove godine dok je ne okopam i ne pognjojim. Možda će u buduće ipak uroditi. Ako li ne, posjeći ćeš je. Evo, ovaj izvještaj koji smo sad čuli zvuči kao da smo otvorili neke dnevne novine i čitamo crnu kroniku. Ili da smo upalili vijesti, dnevnik, portale i ne znam ni ja šta. I odmah su vijesti bombastične. Tragedija nad tragedijom. Toliko su tragične vijesti oko nas koje nas bombardiraju da nam je to postalo normalno. Jedna kad čujemo neku vijest koja je dobra, skoro se iznenadimo. I vidimo zapravo da se u 2000 godina ništa nije promijenilo. Evo, ovo evanđelje koje smo sad čuli, kao da smo otvorili crnu kroniku i čitali, gotovo je ista stvar. Međutim, ono što nam je učiti, to je što Isus vidi i kako Isus reagira na tu vijest. I to je lekcija nama večeras, kako ćemo se mi odnositi prema svim ovim crnim vijestima koje nam se serviraju svaki dan, bez obzira koji mediji upalili, otvorili, pogledali, pročitali, ne znam ja. I ovo je fantastična uputa nama. Što nam je činiti i kako čitati, kako pristupiti. Međutim, postavlja se pitanje, je li to uopće moguće današnjem čovjeku? Je li uopće moguće stati i kao sa strane promotriti što se to mene tiče? Trebam li ja pristati na svu tu ponudu koja mi se servira? Trebam li ja biti kao i svi i prepričavati samo negativne vijesti koje su se dogodile? Evo, pogledajte samo, promotrite malo ili vratite jedan flashback unazad i pokušajte vidjeti kako i o čemu pričaju penzioneri na Rib. O čemu pričaju prijatelji ili prijateljice ili žene po selima na kavama. Pa to je sve ono crna kronika. Ajme, znaš što se dogodilo tamo? Srušila se kula u Silovom, ubila 18 ljudi. Pilat je tamo zakla čovječe Galilejce i krv njihovu pomiješa s onima. Pa mi to slušamo svaki dan. I onda je pitanje, kako izići iz toga? Je li moguće uopće danas izići iz toga? Je li moguće čuti Isusa šta mi ima reći?
i poslušati ga. Moguće je. Moguće je, ali je potrebno doista stati, načuliti uho i poslušati što to Isus govori. Kako mi on uputu daje? Kako on vidi stvar? Čemu me hoće poučiti? Na koji način mi on hoće otvoriti oči? Da pokušam dobiti njegov pogled i njegovim pogledom, njegovim očima vidjeti tu stvarnost u kojoj ja jesam sada. Na početku smo čuli ljudi koji Isusu govore o tragediji koja je zadesila Galilejce. Prisjetite se detalja da je Isus Galilejac. I oni sigurno udaraju njemu na osjećaje, jer su pobijeni njegovi. Ne bilo tko, nego njegovi su pobijeni. I toga se i tekako tiče. A pazite, molim vas, kao da Isus nema sućuti za ljude. Kao da on nije pokazao sućut do sad i prema grešnicima i carinicima, ne znam ja, Rimljanima i ovim i onim, prema svima, poganima. Prema svima je bio milosrdan i slušao i vidio patnju ljudi, onih koji su htjeli ući u njegovu blizinu. A oni koji su imali zatvoreno srce, on je jednostavno mogao proći. Ne da nije želio, nego nije mogao. Što kaže svojim suvremenicima, farizejima i pismoznancima? Kad biste vi priznali da ste grešnici, pa ja ne bi imao nikakvih problema s vama. Vrlo bi vas rado spasio. Ali vi kažete, mi grijeha nemamo i zato vam grijeh ostaje. Tko smo mi danas? U koju kategoriju se ja i ti stavljamo danas? Je li moje srce isto tako zatvoreno kao što smo na početku malo prije molili i osjetili blokadu? Dokle će to srce biti zatvoreno? Vrijeme nam curi. Čućete poslije što Papa Franjo kaže. Nemamo mi beskonačno vremena. Ne možemo odgađati naše obraćenje. Ajmo malo pogledati kako oni doživljavaju tu stvarnost i kako to današnji čovjek vidi, evo, konkretno mi. Po njihovom shvaćanju postoje dva potencijalna krivca za tu tragediju. Jedan krivac je Bog, a drugi su sami ljudi, ili točnije njihovi grijesi. I to što ih je zadesilo zapravo je zaslužena kazna. Tako rezoniraju ovi koji Isusu dolaze. I razmišljaju ovako, Bog je dobar i Bog je sve mogući. To znači, on je trebao zaštititi te ljude, trebao ih je spasiti, trebao je spriječiti tu nesreću koja im se dogodila, a nije. Kako je mogao dopustiti takvu smrt? Sad kad prevedete ove riječi na današnji jezik, pa je li ima ikakve razlike? Ima li ikakve razlike od onoga što nama govore ateisti, nevjernici, da pače čak i katolici? Koliko ste puta čuli? Kakav je to vaš Bog? Zašto dopušta da nevini pate? Zašto djeca umiru? Zašto pošteni oboljevaju i umiru od raka? Zašto, zašto, zašto? Na što se to svodi i na što zapravo ovo upućuje? U kojem smjeru nas ovo hoće odvesti? Hoće baciti sumnju da je Bog uopće dobar. A tko kvari sliku o Bogu od početka? Satana, je li tako? Vidite kako je uspio pokvariti sliku o Bogu. I u onom vremenu i u ovom vremenu. I vjerojatno će tako biti do kraja. I zato nam je razotkrivati ta djela i vidjeti kako Isus vidi. Kako nam sliku oca on donosi. Jer to je jedina ispravna slika kakav otac jest. Čovjek je uvjeren da netko mora biti kriv. U stara vremena, u Isusova, nije tako lako bilo okriviti Boga. I zato ovi suvremenici koji dolaze Isusu ne krive toliko Boga, ali se da on da naslutiti iz njihovoga pitanja, koje zapravo je pitanje pro forme, jer oni već odgovor znaju, ili misle da znaju, i hoće ubaciti taj crv sumnje kakav je to Bog, ali ga ne žele direktno okriviti, nego im je puno lakše okriviti čovjeka i kazati kriv je
jer je u grijesi su njegovi doveli ga do toga i zaslužena je to kazna. I praktički ispada da oni opravdavaju Pilata. Opravdavaju Pilatov čin. On je pobio ljude i on je okej. Oni su krivi, to im se trebalo dogoditi. Mislim, čemu je problem? Međutim, danas uopće više nije tako. Danas nikakav problem nije okriviti Boga. Dapače, danas se puno više Boga okrivljuje. A za čovjeka ćemo naći 1001 razlog da nije kriv. Stotine opravdana ćemo mi pronaći da čovjek nije kriv. I znate u kojem smjeru još danas čovjek ide dalje? Osim toga što mu je tako lako i jednostavno okriviti Boga, on ide jedan korak dalje. I kaže, pa pitanje je uopće je li Bog postoji. Jer kad bi Bog postoja, a takav je i takav dobar, plemenit, milosrdan i tako dalje, pa ne bi on ga dopustio. Dakle, još jedan korak dalje idu. Dovode u pitanje postojanje Boga. To je svijet u kojem mi živimo. I često puta je to i naša stvarnost. Često puta je to i naše pitanje. I često puta je to i sumnja moga srca. Ima li te Bože? Kako možeš to dopustiti ako si tu? Znate kako narod kaže? Pa nisam se ja tu kao kamen ima u tebe. Pa mi se događa to i to. Ova teorija zvuči vrlo logično. I jako prihvatljivo. I rekli bi, pa ono, mislim, u pravu su. Tako razmišljaju. Ja? I onda i mi upadnemo u to kolo. Da i mi dovodimo u pitanje i postojanje Boga. I sumnju u njegovu dobrotu. Opravdavamo sebe. Opravdavamo druge. I na kraju niko nije kriv. Pa ja sad to se dogodilo. A šta sad? I u biti kamo nas to vodi? To nas vodi da se udaljujemo od Boga. Odmičemo se kompletno od njega. I onda Isus ovdje donosi revoluciju. A ta revolucija je da nam hoće promijeniti pogled. Da nam hoće resetirati naš mozak. Koji je postao toliko zaražen virusima ovoga svijeta da ga on ne može nego ga resetirati. Mora neki antivirus ubaciti da pročisti to sve. Da izbriše. Znate kad kompjuter napadne, ne može ništa, pada sistem. A zar mi ne padamo? Zar naš sistem ne pada? Je pun virusa. I onda Isus to hoće raščistiti. I što Isus kaže? Mislite li da ti Galilejci, jer tako postradaše, bijahu grešniji od drugih Galilejaca? Nipošto, kažem vam. Nego ako se ne obratite, svi ćete slično propasti. I sad Isus donosi još jedan dodatak kojega oni nisu rekli. Ili onih 18 na koje se srušila kula u Siloamu i ubila ih. Zar mislite da su oni bili veći dužnici od svih Jeruzalemaca? Nipošto kažem vam. Nego ako se ne obratite, svi ćete tako propasti. Evo, Isus pokušava promijeniti naš pogled. Isus pokušava onaj prst koji upire u drugoga, on pokušava okrenuti ga prema tebi. I da ti konačno, da ja konačno vidim barovno u svom oku. A da ne upirem prstom i tražim krivca. Jer to je logika zloga od početka. Od pada Adama, taj prst je usmjeren na drugoga. Nikako na sebe. Isus pokušava to ispraviti. On ne negira da su ti ljudi nastradali. Jer je činjenica da jesu. Ali njihovo stradanje nije zbog njihove griješnosti. Tako Isus kaže. I sad pazite, čemu ovo vodi? To vodi tome da tebi kaže, ti nisi ostao živ zato što si pravedan. A to je upravo ono što su oni pomislili. Oni su krivi, zaslužili su, a ja sam pravedan, ostao sam živ. Isus kaže, ne. Ti nisi ostao živ zato što si pravedan. Nego ako se ti ne obratiš, propast ćeš isto kao i oni. I ovo je poziv na obraćenje nama. Da taj prst okrenemo prema sebi i kaže, meni treba obraćenje. Kada? Sad mi treba. Evo sad je vrijeme milosti. Korizma je vrijeme milosti na koje te Bog poziva da pogledaš u svoje srce. A ne u tuđe.
I da vidiš šta se u njemu skriva. Kakvo zlo sve u njemu čuči. Šta iz njega izleti. Omakne se psovka. Kako odakle je izašla? Upala negdje sa strane pa nisi vidio. Pa ono i kroz zate izletila vanka. Nije nego je unutra. A to znači da je srce zarobljeno, da je srce grešno, da je srce nikakvo. I trebamo obraćenje. Isus nas hoće suočiti sa našom istinom. Ali ne bez njega. Jer ako bismo u naše srce ulazili bez njega, ajme ti ga nami. Nego s njim. I onda je to moguće. I ono zapravo što se iščitava iz ovih Isusovih riječi, to je ta kompletna promjena pogleda. Kako? Ovdje više nije riječ o kazni. Nije riječ o smrti. Nego je ovo poruka milosrđa. Isus nam otvara oči za očevo milosrđe. Za očevo srce. Koje te toliko ljubi da te hoće spasiti. I znate zašto si ostao na životu? Samo zato jer si dobio još vremena da se obratiš. Ako to vrijeme ne iskoristiš za obraćanje, kad će biti tvoja kula siloamska koja će pasti na tebe? Nemamo pojem. Može kad izađemo odavde na vrat. A mi mislimo kako je čitavo vrijeme naše. Evo ovdje nas Isus pokušava obratiti. Pokušava nas vratiti na pravi put. Pokušava nam vratiti taj pogled. Da ja vidim da mi je potrebno obraćanje. Da ja ne mogu živjeti na način kao da Boga nema, što nam ovaj svijet servira. Jer On jest živ. I ne samo da je živ, nego je milosrdan. I to je radosna vijest. I ovdje pogled nije više na crnoj kronici, nego na milosrđu koje ti Gospodin daje. A to je šansa za nas. Ono što možemo naučiti iz ove prispodobe, to je kako je vrijeme nakon neke katastrofe koja pogodi druge, pojačano vrijeme milosti upravo za naše obraćenje. I da onda ja u svom životu mogu donijeti plod. Preživjelima se pruža vrijeme milosti. Glavno pitanje ne tiče se krivnje. Niti mi sada upiremo prstom i tražimo tko je kriv. Niti Božje kazne, da je Bog nekoga kaznio. Niti ciljanje i kopanje, šta sam ja to zgriješio, šta su oni to zgriješili. Nešto su sigurno skuvali. Dakle, pogled ne ide u tom smjeru, nego se vraća na nas i zahtijeva od nas promjenu vlastitog života u vremenu koje je meni darovano. A preživjeti neku nesreću znači dobiti vrijeme milosti za donositi plodove. I od pogleda koji traži krivnju i razloge stradanja drugih, treba uočiti prigodu da se ja obratim. I sad Luka nastavlja na ovu priču i donosi prispodobu o smokvi. Evo još jedan put da nam bolje sjedne. Imao netko smokvu zasađenu u svom vinogradu. Dođe tražeć ploda na njoj i ne nađe, pa reče vinogradaru: evo već 3 godine dolazim i tražim ploda na ovoj smokvi i ne nalazim. Posjeci je. Zašto da iscrpljuje zemlju? A on mu odgovori: gospodaru, ostavi je još ove godine dok je ne okopam i ne pognjojim. Možda će u buduće ipak uroditi. Ako li ne, posjetit ćeš. Ovaj tekst je pun simbolike. Nećemo toliko detaljno ulaziti jer nemamo toliko vremena u onu analizu duboku, ali evo, da razotkrijemo likove i onda će nam stvar puno jasnija biti. Dakle, gospodar vinograda je Bog. Izrael, a to smo ja i ti, je smokva. A vinogradar je Isus Krist. Sad kad imamo te odnose, onda nam je puno jasnija situacija što je učinio Isus na križu, koji nam je srce dao i krv svoju dao i koji nas toliko ljubi da nas nikad ne napušta i zauzima se za nas i kaže: nemoj, pravedno je da to učiniš jer stvarno ta smokva ne donosi ploda. I čemu bi se ona crpila zemlju? 3 godine koje se ovdje spominju, to su 3 godine Isusova javnog djelovanja. Dakle, 3 godine je Isus se trudio oko nas da nam otkrije očevo lice, da nam promijeni pogled, da nam ukaže na našu grešnost, da nam ukaže da je On naš osobni spasitelj i trudio se svim silama da nam to pokaže i dokaže.
a naše srce i dalje ostaje zatvoreno i mi smo ta smokva koja ne donosi plod. Sad gledajte do koje razine ide ta njegova ljubav da ti kaže, oče, a ne mojaš. Aj, ostavi još malo vremena. Još ću se ja potruditi malo. Ma ako treba, vratit ću se još jedan put da me razapnu. Jer ih toliko ljubi. Toliko te ljubi. Da bi umro 1000 puta samo za tebe. Pa kad će se više to moje srce otvoriti? Kad će ono više prihvatiti tu ljubav? Kad će spoznati koja je to silina? Da netko krv daje za tebe. Ej, pa ko je od nas prema dati krv za drugoga? Naši branitelji su to, ima i nas ovdje i večeras, su dali to za ovu državu. I ova naša zemlja je natopljena krvlju. Ta krv vapi iz zemlje, gospodinu, da se sve te jame razotkriju, da se mi se služe za tu krv nevinu, da se gospodinu da zadovoljština, da se dostojanstveno obilježi ta smrt nevina. I to će se činiti, i to se čini. Zato podižemo zagovornu molitvu za ovaj narod, upravo da se to dogodi. Da svako duša u Hrvatskoj doživi krštenje u Duhu Svetom. Da doživi tu istinu da je Isus Krist gospodin. Da je on moj osobni spasitelj. Ne njegov, nego moj. Da ga ja prihvatim kao Kiriosa, kao gospodina, koji mene spašava. Ako to učinim, onda taj prst nije okrenut prema Hrvatskom saboru, koji ništa ne radi po tom pitanju. Nije okrenut prema ovim udbašima, partizanima, svima koji su to pobili. Jer, gledajte, kako nas je samo đava prevario? Kako nas je samo prevario svih ovih godina? Da mi svoj pogled trajno upiremo u njih. A što se događa? Isus nam izmiče. A to on zapravo hoće. Pa đava upravo to hoće. Da ti tražiš krivca u Manoliću, u Mesiću, u ovome, u onome. I samo šta ti to gaji? Buk ti u tebi mržnja, čovječe. Buk ti u tebi osveta. Stvara u tebi onaj grč jedan. I nisi slobodan. A Isus te hoće slobodni. A ne možeš biti slobodan ako ne oprostiš. Ne možeš biti slobodan ako upireš prstom. Ne možeš biti slobodan ako nisi spozna da si ti taj kome treba obraćenje, a ne Mesić i Manolić. Mene treba obraćenje. I tek tada ja mogu ući u ovu ljubav koja ti se daje. Tek tada mogu ući. I tek tada mogu postati slobodan. I tek tada gospodin po meni može izlijeti milost na ovaj narod. Dokle god je Hrvat u grču, nema tu milosti. I neće neko drugi donijeti slobodu. Ti ćeš je donijeti. Kako? Otvarajući svoje srce Isusu Kristu. Jer je On jedini spasitelj. On jedini to može. I nitko drugi. I zato je potrebno da mi ovu lopticu prebacimo na svoj život. Da je prebacimo u svoje odnose. Da je prebacimo u svoju obitelj. Da je prebacimo u svoju firmu. U školu gdje radim. I tu ja trebam biti bitku. A ne da bijem bitku koja nije moja. Znate šta se događa u egzorcizmu? U egzorcizmu vas đava hoće navući da se bijete s njim prsa u prsa. Pričao sam vam ovi egzorcist poljski sad u Minhenu kad sam bio, šta je rekao. Kaže, govori mi đava, ajde, ajde da se pobijemo ja i ti prsa u prsa. To on zapravo hoće. I mnogi su nasjeli na tu bitku. I naravno izgubili. Jer ne možeš tu pobijediti. A nama se dogodi da padnemo u oholost. Kako ja mogu. Pa pada mi na pamet, kad smo s mladima radili prije nekih 20 godina, žena i ja vodili smo i na duhovnu obnovu. Preosip Marcelić pokojni je vodio tu obnovu. I mladi su stvarno bili zahvaćeni Duhom Svetim, da je to bila silina. I jedan od njih kaže, znaš kako se braj osjećam? Pa sada skočim su odavde, samo bi letio bi ono. Toliko je Duh Sveti u meni. Gori da mi đava dođe, samo bi ga ovako istriska. I to je bila istina. A znate da gdje je taj mladić danas? Ne u crkvu ne ide. Jer đava hoće oduzesti što prije ono što si primio. I ono Isus kaže, s vremenom će uspjeti.
Jer vaš trostruki neprijatelj vas napada sa svih strana i hoće vam to oduzeti. I onda rješenje je koje? Nazad u pećinu. Nazad po iskustvo. Punite se uvijek Duhom Svetim. Evo, danas je blagovijest, je li tako? Hajde molim vas, recite mi, je li Marija bila puna Duha Svetog? Da. Tako? I što je ona rekla kad su čekali da se dogodi pedesetnica? Šta je ona rekla apostolima? Ajte vi, dečki, tamo. Vi ga čekajte, meni ne treba. Ja sam puna. Šta će meni Duh Sveti? Ja sam ga puna i tako i tako. Meni treba, šta će to meni? Ja zaručnica Duha Svetoga. Pa da ja idem s vama tamo čekat ga. Pa misli ono, šta je vama? Je li to Marija rekla? Nije Marija to rekla. E to je škola nama. Mi mislimo, doživjeli smo krštenje u duhu, doživjeli smo svoju vlastitu pedesetnicu i to je to. Meni više ne treba. Ma treba ti svaki dan se puni Duhom Svetim. I Marija se punila Duhom Svetim. Da pače, ona ga je privukla. I upravo s njezine glave, kako neki predstavljaju, se sila spustila. Iz te glave su se razdijelili jezici na učenike. Ako je Mariji potreban Duh Sveti svaki dan da se puni, pa kako meni tebe nije? I to je opasnost da mi mislimo kako nam je dosta Duha Svetog. Ne treba nam više. Pa šta vi karizmatice trajno trubite? Dođi Duše Sveti, dođi Duše Sveti. Pa ono, jel došla više? Šta ga više zovete? Šta će vam više? Non stop ga zovete. E pa treba nam. Jer bez njega ne možemo. Kako je ovaj svijet nastao? Kako je nastao? Kaže Bog Otac, neka bude svjetlo. I ko čini da to svjetlo bude? Pa Duh Sveti to čini. Duh Sveti je sila bez koje nema ništa. U Evanđelju jasno stoji da je sila Duha Isusa gonila da liječi. A nama ne treba. Zato što kaže Damjan Stein, kako bismo mi trebali pit Duha Svetoga? Ko pijančine? I onda kažeš, kako, šta, koji je cilj svakog pijanca? Da u što kraćem vremenu, što veću količinu alkohola i stresa u sebe. Eto, tako bismo mi trebali pit Duha Svetoga. Znači, u što kraćem vremenu, što veća količina Duha Svetoga. To nam Marija govori danas ovim blagdanom. I sila duha je i nju gonila rodici Elizabeti. I gorila je od čežnje. Kaže, trči u gorje. Ne ide ono laganivi, nego trči u gorje. Zašto? Pa hoće doživjeti taj susret. Vidjeti tu svoju rodicu koja je narodkinja prozvana. Evo je 6. mjesec, kaže Anđel. I ona dolazi tamo i događa se pedesetnica. Čija? Ivanova. Jer je nije doživio. Ali je doživio utrobi. Evo i mi možemo doživjeti svoju vlastitu pedesetnicu. Svaki dan. Svaki dan. I svaki sekund nam treba Duh Sveti, bez njega ne možemo. Evo, za kraj, Papa Franjo kaže ovako. Božje milosrđe i strpljenje ne smijemo zloupotrebljavati duhovnom lijenošću. Napose ne sada u korizmeno vrijeme. Svatko je pozvan iskrenošću srca odgovoriti na poziv obraćenja. Cijeli opis ove scene može se primijeniti i na život, dakle govori o smokvi, jel? Na životnu situaciju današnjeg vremena. Vinogradar je Bog Otac, a radnik predstavlja Isusa. Smokva je simbol ravnodušnog i neplodnog čovječanstva koje nije sposobno činiti dobro, već živi samo za sebe. Nasićeno, mirno, uživajući u vlastitim ugodnostima. Nesposobno upraviti svoj pogled i srce prema onima koji se nalaze u nevoljama i bijedi. Obraćaj nam otvara srce za potrebne. Toj duhovnoj neplodnosti i sebičnosti suprotstavlja se velika ljubav radnika u vinogradu koji sa strpljenjem preuzima brigu za to nesretno stablo. Vinogradar je prepun Božjeg milosrđa koji nam trajno produžuje rok za obraćenje. Unatoč neplodnosti kojom je često obilježeno naše postojanje, Bog nam strpljivo nudi mogućnost da se promijenimo i napredujemo na putu dobra. Međutim, traženo i dobiveno produženje pretpostavlja i hitno obraćenje. To je poziv da ne živimo u iluziji kako raspolažemo s beskrajnim vremenom za prihvaćanje vjere, te uvijek iznova odgađamo temeljne izbore. U ovo korizmeno doba svaki vjernik mora se osjećati prozvanim na obraćenje
ispravljajući nešto u vlastitom životu, u svom načinu razmišljanja, djelovanja i provođenja ponašanja prema bližnjima. Evo, ovo je poziv pape Franje koji je uputio sad za jučerašnju evanđelje, odnosno homiliju u domu Svete Marte. Poziv je na hitno obraćanje. To nije sijanje straha. Možete sad krivo razumjeti. Ja jedan put gore u crkvi sam ima jedno razmatranje u Gospi Guadalupskoj i sad zove mene na Tomislav Topčić i kaže daj molim te dođi, znaš, ja došao, ajde, šta je? A moram te nešto pita, znaš, mislio sam se hoću, neću, aj pitaći, aj resi ovo, šta je? Pa došla su mi neke žene i govore kako ti pričaš o smaku svijeta na kamen. Pa što sam pričao o smaku svijeta, ja oni nemam pojma, nisam, ne znam da sam pričao. I ja se sitim šta je. Puštao sam film o Gospi Guadalupskoj i imao sam tu sliku i onda sam tumačio sliku i kao uvod u film sam govorio, a to je bilo ono 2012. je to bilo kad je ono, znate, bila ona priča o smaku svijeta i tako, o Nostradamusu ovi oni. I onda sam ja govorio kako je Gospa Guadalupska svojim dolaskom dokinula žrtvovanje ljudi i tako, u tom smislu, dakle, ništa ono, nekako smaku svijeta i to, ali se to krivo čuje. Evo zato i ovo, nemojte vi večeras ovo doživjeti kao nekakvu ono govor, ajme meni gotovi smo. Nego je to poziv na obraćanje, a realnost jest da nam vrijeme curi. Tako, stari se. Tako da da se ne bojimo nikakvoga, ne znam, smaka svijeta i ostalih stvari. Koja je poruka? Sažetak i ove priče o žrtvi i smokvi je sljedeća. Dakle, Isus hoće reći da onaj tko je doživio obraćenje, on je sutra spreman da se kula siloamska sruši na nj. I nikakav problem. Jer sa radošću gleda smrti u oči. I smrti se ne boji. A šta to znači biti rob ili slobodan? To znači biti slobodan. Evo to Isus hoće. Da budemo slobodni. A slobodni možemo biti samo u njegovoj ljubavi. Otkrivajući koju nam on poruku daje. Kako on čita crnu kroniku. Evo vidjeli ste kako je čita. Sad bismo mi trebali naučiti i kad otvorimo dnevne novine i slično i crnu kroniku da je čitamo njegovim pogledom. Da u njoj vidimo šansu za moje obraćenje. Da imamo sućut i ljubav prema bratu. I da znamo da nam je vrijeme ograničeno. Ali nam je zato vječnost vječna. I to je radosna vijest. Isus je došao da nam vječnost daruje. Već sada i ovdje mi možemo živjeti raj. Sada, ovdje mi živimo raj. Jer pakan je ništa drugo nego odjeljenost od Boga. A raj je blizina Božja. I ako mi imamo međusobne odnose gdje se ljubimo, eto ti raj. I kaže fra Miro Vustruc, ovaj život ne vodi kraju, nego k raju.